se vraćati na početke. Na početke knjiga Postanka, jel? Zajedno nas je stvorio i ja sam volio zezat studente. Kažem, znate onaj izvještaj, kaže, i stvori Bog Adama i tako dalje, i vidi, stvori čovjeka, kaže, i vidi Bog da je čovjek sam, jel? I sad ja kažem, i student, i stvori Bog, a svi ono, u iskreni glas, Evu. Ja kažem, ma nemoj. Uzmem časna jedna, ona bila najglasnija. Kažem, kolegice, molim vas, pročitajte, ajde otvorite sad lijepu Bibliju i pročitajte. I ona čita. Kaže, i stvori Bog, sve ptice nebeske, sve, stvori Bog životinje. I sad ona čita, ja kažem, i šta, joj, pa ne vjerujem da to tako piše, jel? Jer ljudi to piše, ali ljudi to jednostavno ne uočavaju. Problem je u toj knjizi Postanka, što ona nije reportaža. Nije to sad znanstveni, biološki, evolucijski, antropološki studij, ne znam, kako je čovjek nastao, ne. Nego je to mitološki govor, a u mitološkom govoru, kad nešto u tom mentalitetu se priča, onda se priča tako da se tom pričom, tim mitološkim govorom, hoće objasniti ne to kako je bilo, reportaža, nije dokumentarac što se snima, jel? Nego se hoće ispričati nešto o biti odnosa tih stvorenja. I zato je to važno. A to znači da se u knjizi Postanka, kad se govori kako je stvorena su sva stvorenja, onda se govori što je Bog zapravo objavio, u kakvim odnosima bi trebali biti jedni prema drugima i prema njemu. E, to je sad. Stvori Bog čovjeka i vidi Bog da je čovjek sam. Znači, čovjek je usamljen, čovjek treba stvori životinje, za šta mu onda? Pa, Bog otkriva nam kroz taj tekst da je životinje stvorio za društvo čovjeku. Ako je neko stvoren nekome za društvo, pa tko ti je za društvo tvoje? Pa tvoj prijatelj. Znači, zato su životinje ovdje, da nam budu prijatelji, da mi budemo njima prijatelji. Da imamo međusobno dobro društvo. Jel? Prijatelji se trebaju poznavati, trebaju živjeti zajedno, trebaju biti jedno za drugo i trebaju, što je Isus na kraju zašiljio do kraja, trebaju život dati jedan za druge. E, to je to. Svaki narod, svaka civilizacija ima određeno vjerovanje, prema svojim vjerovanjima manifestira svoju stvarnost, svoju realnost. Naša zapadnjačka kultura zanemaruje ili potpuno negira da životinje imaju dušu. No, to je samo jedan oblik percepcije stvarnosti. Mnogi drevni narodi su vjerovali da svaki živi oblik ima dušu. Za njih su životinje bila braća i sestre, a životinski svijet je jedan poseban narod sa kojim oni dijele život na planeti Zemlji. Autohtoni narodi su znali za bogati unutarnji svijet svake životinje. Znali su da životinje komuniciraju telepatski i da stvaraju između sebe vrlo snažne prijateljske, isto tako i obiteljske veze. Također su znali da životinje tuguju jedna za drugom ako neka od njih umre ili se nešto dogodi ili se izgube. Također su znali kako životinje brinu jedni o drugima ako je jedna životinja stara, bolesna ili se nešto ili ozlijeđena. Oni će isto tako pribaviti hranu, to se posebno vidi kod životinja koje žive u čoporima, stadima ili kao ptice u jatima. Također su znali da se životinje jedna vrsta između druge vrste isto tako vole družiti i sprijateljiti ili žive zajedno u nekoj simbiozi. Jedan od primjera tih posebnih neraskidivih veza možemo vidjeti kod krava i njihovih telića.
već od prvog dana kada tele dođe na svijet, između njega i krave, njegove majke, se stvara neraskidiva veza. Ako ljudi ne razdvoje kravu i tele, krava će ga dojiti skroz do njegove treće godine života. Također, unutar jednog stada sa kravama, one razvijaju vrlo prisne veze, prijateljske veze, zajedno provode puno vremena i jako vole društvo. Također, vole između sebe komunicirati na različite načine, tako da jedna krava uči od druge. Doslovno, ako su u slobodi, one doslovno idu zajedno u šetnje, u istraživanje. Tako da već i ovdje kod naših domaćih životinja, koje su nažalost zatvorene i pripitomljene, možemo vidjeti njihovu duboku povezanost i njihovu želju da ostvare tu svoju svrhu, znači da ostvare ono što one zaista jesu. Starosjedioci Srednje, Sjeverne, Južne Amerike i dan danas u svojim molitvama se sa istim poštovanjem i sa zahvalnošću obraćaju kraljestvu ljudi, kraljestvu životinja, kraljestvu biljaka i kraljestvu minerala. Starosjedioci drevnih naroda su znali da jedino sa dubokim poštovanjem prema prirodi i svim živim bićima je moguće ostvariti život mira i harmonije na planeti Zemlji. Koja je uloga životinja u prirodi, na planetu? Pa zapravo kad se gleda na neki znanstveni način, nema tako nešto kao što je koja je uloga životinja. Jer ja to sve gledam kroz naočale, kroz prizmu evolucije. Znači, evolucija je proces razvitka životinja od nekih najjednostavnijih, kako su nastale u nekom davno, davno moru, toplom moru prije puno milijardi godina, pa sve do danas kad imamo velike životinje, sisavce, ptice, konačno nas ljude. Znači, evolucija je taj proces, ta pogonska snaga koja razvija životinje i ona biti nema svijest, to je samo proces koja jednostavno, oni životni oblici koji se uspiju preživjeti i razmnožiti se, oni će dalje ići. Znači, jednostavno cilj prirode je da se što više razmnožimo i naravno raširimo. To malo djeluje smiješno, ali to tako je. Jednostavno, tko je uspješniji, znači jedinka među istim vrstama ili čak iste vrste, odnosno jedna vrsta među drugima koja će preživjeti nekakve teške uvjete i nastaviti se razmnožavati, ta jednostavno će dalje postojati. Znači, to je biti uloga. Znači, evolucija i priroda, ja izjednačim dobrim dijelom evoluciju i prirodu, nije niti okrutna, niti je dobra, niti je loša, jednostavno onaj mehanizam koja ne osjeća, koja nema nekakve velike preferencije, tako da to je moj pogled na svijet, znači koja je uloga životinja. Međutim, opet to može djelovati hladno, mehanički, pogotovo antropocentrično, znači s obzirom, znači čovjek uvijek se može oprati ruke, reći, gle, tako su to procesi evolucije iznjedrila čovjeka kao neku najuspješniju vrstu i mi sad imamo, to su mehanizme evolucije, pravo iskorijeniti, ubiti, tako dalje. Naravno, to je loše mišljenje, a što čovjek je preskočio okvire same biološke evolucije, nego je ušao sa svojom inteligencijom nešto puno više. I upravo ta civilizacija, inteligencija, ne daje pravo da iskorijeni i da zapravo radikalno mijenja prirodu kao što sad radi. Danas čovjek poznato je šta sve radi. Uništava staništa, uništava brojne silne životinjske vrste, mnogo su nestale zauvijek, nikad se više neće vratiti. Tako da ne možemo opet, kao što čak i mnogi znanstvenici
čak bi se usudio reći oni fundamentalne fizika, kemija, koji će reći da to je sve samo neumitni proces. I gledaj, mi smo tako nastali evolucijom i to je prirodni proces. Je, to je bio prirodni proces prije možda 100.000 godina. Međutim, čim smo mi počeli alate, čim smo mi počeli koristiti jezik, znači ulaskom u neolitik, a svi znamo kad je bio, šta je bio neolitik, pogotovo neolitička revolucija, čovjek više nije zapravo životinja i više se ne može niti opravdavati da je životinja. Znači, mi moramo prestati sebe opravdavati i moramo ulogu životinja shvaćati kao onu pravu prirodnu, da životinje imaju svoju ravnopravnu ulogu na svijetu, odnosno na planeti Zemlji. Tako da, jednostavno, uloga životinje je to, da postoje, da se razmnožavaju, a ne da ih jedno superiorno biće kao što je čovjek uništava i čak ubija zauvijek. Koji je smisao i svrha ljudskog života, odnosno životinjskog života na Zemlji? O tome postoje sigurno brojna mišljenja, ali ja bih istaknuo nekakva dva pravca. Dobro i zlo. Ako pogledamo povijest života na Zemlji, povijest civilizacije, vidimo da je to uvijek bila borba za moć, za bogatstvo, za slavu. Tu su se vodili ratovi. I kako je to završavalo, znamo uvijek loše, pogotovo za planetu Zemlju. A kako to izgleda danas, također vidimo Zemlja, odnosno život na Zemlji je na rubu egzistencije, sve je ugroženo. Životinje po svojoj prirodi jesu dobre, i to ako ne, u nekom segmentima nisu, to je zbog utjecaja ljudi. One poprimaju ponašanje od ljudi i ljudi ih, da tako velim, iskvare. Znači, ako bi se ljudi popravili, životinje će doći u svoje normalno stanje. U prirodi je isto tako zapravo da viši oblik života pomaže nižem i zato životinje nas gledaju kao svoju stariju braću i sestre i njima je normalno da bi mi ljudi trebali životinjama pomoći. I one nama prilaze s povjerenjem i očekuju da i mi učinimo nešto dobro za njih, da budemo dobri i milosrdni prema njima. I evo, ako ljudi žele napraviti nešto dobro i da na ovoj planeti se nastavi život i da postoji neka nada u budućnost, ljudi se moraju promijeniti na način da postanu milosrdni prema životinjama, da im pomažu i da ih gledaju kao sebi ravne. Jer ljudi ne mogu stvoriti život, onda znači po tome nemaju pravo ni oduzeti život i ne smiju ubijati životinje, nego bi bilo lijepo kad bi se odnosili na jedan lijep način prema njima. Znači, na svakom pojedinom od nas ostaje odluka kako će oblikovati svoj život i kako će dalje živjeti. Da li želi pomoći život, pomoći prirodi, pomoći životinjama ili želi ganjati svoje ljudske želje, interese, a kako to izgleda, to nam pokazuje cijela povijest. Znači, svako odlučuje za sebe kako želi živjeti i na koji način želi doprinijeti. Ovaj posao koji mi radimo sa ovim veganskim fast foodom i ovom prirodnom hranom je upravo jedan korak u tom pravcu da se napravi nešto dobro kako za ljude, a tako i posebno za životinje. I to je jedna mala pomoć i nadoknada životinjama za sve ono loše što su ljudi kroz povijest radili životinjama. I mi se na taj način trudimo doprinijeti nešto dobro za ovaj svijet i za Zemlju. Pa životinjama pomažemo
osim što ih ne ubijamo i što promoviramo takav jedan miroljubivi stil prehrane koji ne šteti prirodi i životinjama, doprinosimo i na način da jedan dio naše zarade, jedan mali za sada koliko možemo, dajemo da se kupuje nova zemlja za gdje bi životinje živjele slobodno, da im se kupuje za hranu i divim životinjama, a i onim koji su spašene. I to je, eto, jedan doprinos u malom naš prema dobrobiti životinja i životu. Naziv smo dali sve najbolje, zato jer želimo svima najbolje, životinjama, prirodi i ljudima. Smisao života i uloga životinja, mislim, životinje imaju sigurno veću ulogu i bolje su za ekosustav nego bilo koji čovjek. I mislim da bi za planetu Zemlju, pogotovo što je sad ovo pokazao ovaj klimatski summit i sve ovo što se događa sa globalnim zagrijavanjem, da nema ljudi i ljudski uzgajanih životinja koje proizvode enormne količine metana, da bi zemlja se oporavila prilično brzo. Mislim, samo priroda je samo po sebi zapravo savršena i jedini koji ometa to savršenstvo je čovjek sa svojim djelovanjem, koji iz nekog razloga smatra da je on tu, dobro, to je po Bibliji isto rečeno da je čovjek tu da gospodari životinjama, ovoga, ali u principu ne znam što čovjeku daje tu ideju da je on nadređen drugim živim bićima i da je on, da se sve mora biti podređeno njemu i njegovom komforu i uz apsolutnu nebrigu prema ostalim živim bićima, biljkama, životinjama. Često nas jednostavno uče da životinje moraju imati neku svrhu, ali svrhu namijenjenu ljudima. Pa tako, eto, kad vidimo mačku, onda kažemo ona hvata miševe, ne znam, pas laje. Kad vidimo kokoš, onda razmišljamo o jajima. Kad vidimo kravu, onda o mlijeku. A zapravo, samo trebamo se sjetiti lastavice i ne tražimo ništa od nje. Ne mora imati nikakvu svrhu nama. Ali itekako svima je itekako jasno da je ona važna u prirodi i da njena, upravo njena svrha koju ona zapravo želi je zapravo važna i nama. I to je ono što bi zapravo trebali doživjeti, da životinje trebaju imati svoju svrhu, svoj način života i da to trebamo poštivati. Dakle, jednostavno kao što pas i znamo da itekako voli živjeti jednako kao i mi i voli imati svoj vlastiti smisao života, i isto također je sa kravama, kokošima, svinjama, a naravno i sa divljim životinjama. I životinje su itekako jako bitne za sam ekosustav, za okoliš, za čitav opstanak na ovom planetu, ali samo ako i mi ne modificiramo i ne pridajemo ulogu koja je nama važna. Znači, ne možemo životinje gledati kao, ne znam, hodajuće šunke, kobasice, cipele, krzna, kapute i tako dalje, nego upravo poštivati njihovu ulogu u prirodi kakva je, koja uopće nema veze s nama, ali je i na našu dobrobit. Kako se ponašaju životinje u divljini. Znači, ponašaju se kako im na neki način govori geni, ali naravno sa velikom slobodom, ovisno o okolišu, tako dalje. Znači, oni se ponašaju i za
optimalno ponašanje u prirodi i životinjama treba naravno i očuvano stanište. Ako nema očuvanog staništa, životinje se više neće ponašati prirodno, što najčešće je jako loš slučaj. Reći ćemo, postoji dinamički balans, ravnoteža. Neću reći samo ravnoteža, jer ona nikad nije stabilna. Prirodi uvijek sve dinamično. Isto tako uzmemo vodu. Kad je 20-30 stupnja, odnosno zapravo sve iznad nule, voda tekućem obliku, ali svejedno ona dinamička ravnoteža sa plinom, sa plinovitim stanjem. Da li to bilo 1 stupanj, 2 stupnja ili 50, kad je 100 stupnja, ona će sva otići. Ali uvijek postoji čestice, molekule koje kolaju. Znači uvijek je ta neka dinamička ravnoteža. Tako postoji i u prirodi. Ali gledano nekako dugoročno, u ravnoteži je sa nekakvim trendom. Da li neka vrsta nastaje, da li druga nestaje, da li se populacija smanjuje. To je sve zapravo diktirano nevjerojatnim brojem međusobnih kauzalnosti, znači i sve utječe jedno na drugo i sve to zapravo nekako uvijek vibrira, titra. Znači nikad nije to neka stabilna ravnoteža. Da je stabilna ravnoteža, sve bi stalo, umrlo. Međutim, kad stavimo čovjeka ravnotežu, modernog čovjeka, to se apsolutno sve se poremeti. Čovjek koji dođe, drastično uništava stanište, drastično lovi neke vrste ili jednostavno ubija druge jer mu smetaju ili tako dalje. Znači to je totalni, najčešće totalni poremećaj. Često mi ne vidimo šta se dešava, ali ne moraju životinje padati mrtve sa drveta, ptice ili bilo šta. Ali poremeći teški su tu. Znači u prirodi postoji balans, ravnoteža koja je dinamička, koja se na dugi staze se prilagođava, ti procesi. Međutim, kad dođe čovjek, to se u vrlo kratkom vremenu sve se poremeti i trpe prije svega životinje, a u konačnici sam čovjek kroz neko vrijeme. A samo čovjek dijeli planet na ljude, pa onda životinje i biljke. Dakle, što budemo poniznije u svojem ponašanju prema drugima, to će i nama biti bolje na ovom planetu. Opet se vraćamo na onom, ako želimo pomoć prirodi, pustimo životinje da imaju svoju vlastitu svrhu, koju oni i poznaju i žele, kao što mi jednostavno i sami želimo imati svoju vlastitu svrhu postojanja, a ne da nam je netko drugi određuje. Dobar primjer tome je upravo pčele, koje smo krenuli uzgajati za med, da bi ih iskorištavali za med, pa onda kad vidimo pčelu, odmah vidimo njenu svrhu meda, a zapravo ona ima itekako svoju vlastitu svrhu postojanja i to je definitivno upravo da skuplja pelud da bi stvarala med za preživljavanje zime. Ali upravo s tom svojom vlastitom ulogom radi nevjerovatnu stvar čitavom planetu, a to je oprašivanje. Koja je zapravo uloga životinja, koja je uloga i nas na Zemlji, a zapravo vrlo jednostavan odgovor može biti da smo i mi i životinje odigrali tu jednu evolucijsku igru i svi zaslužujemo i imamo jednako pravo, zato što smo se izborili, biti jednaki i živjeti. Da, mislim da je uloga životinja jednostavno da postoje na Zemlji kao i mi. I mislim da ih trebamo pustiti na miru. I mislim da životinje koriste resurse sa Zemlje i Zemlje na zdrav način, u smislu da nešto uzmu, ali nešto i vrate. A mi ljudi samo uzimamo i mislimo da će netko drugi vratiti umjesto nas. I mi smo toliko već uzeli iz prirode da smo došli do točke gdje više nema povratka, odnosno gdje se priroda ne može sama regenerirati. Životinje su zapravo jako slične nama.
imaju jednaku potrebu za majčinstvom, imaju jednaku potrebu za nekim oblikom zajedništva i prijateljstva, jednaku potrebu za slobodom. I da, zapravo mi uopće ne bi trebali imati pravo miješati se u njihove živote i u njihovu slobodu življenja. Po mojem mišljenju, većinu divljih vrsta bi trebali ostaviti na miru, a gradovi i zapravo naše ljudsko postojanje bi na neki način trebalo se uklopiti na zdrav način na kuglu zemaljsku, jel? Mi smo zaključili da je njihova uloga isključivo da služe nama, a zapravo im uopće nismo dopustili da nam pokažu svoju pravu ulogu. DNK prenosi različite informacije u evoluciji svijesti. Tako i svaka životinja prenosi određene informacije, isto tako i prema majama prenosi element duha u materiju. To znači da je svako biće na planeti važno kako bi učestvovali u evoluciji svijesti. Kitovi i delfini imaju razvijeniji mozak od ljudskog bića i koriste veći kapacitet mozga od ljudi. Imaju posebnu inteligenciju i razvijeno pamćenje i sjećanje. Delfini komuniciraju na specifičan način, tako da svako od njih ima svoje ime, svoju zvučnu frekvenciju. Kitovi pak pjevaju, svake godine se nalaze na istom mjestu, i pjevaju svoju pjesmu koja je uvijek različitih frekvencija zvukova. Iduće godine se ponovo sastaju na istom mjestu i nastavljaju svoje pjesme tamo gdje su ih prošle godine završili. Komunikaciju koju imaju kitovi i delfini znanstvenici još uvijek nisu do kraja proniknuli i shvatili. Isto tako i svinje za svoju djecu imaju imena. Tako da svaki mali praščić ima svoje posebno i jedinstveno ime. To je užasno bezobrazno da ljudi za sebe govore da su oni jedini pametni, jedini znaju govoriti. Evo, mi kao jedini znamo govoriti i to nas razlikuje od drugih. Kako ja onda mogu psa naučiti riječi ljudskog jezika, a ja ne mogu naučiti ni jednu riječ iz psećeg jezika? Zašto ja nijedan oblik laveža ne mogu prepoznati i znati to znači daj mi jesti, a ovaj lavež znači nešto drugo, ja mu gledam govor tijela više. Ali on može naučiti riječi ljudskog jezika. Mislim, druge životinje još i više, vrane su strahovito pametne, one pamte, nama su sve vrane iste, a mi njima nismo svi isti. Oni prepoznaju naša lica i ne samo da jedna vrana može prepoznat moje lice sada, ja sam bila dobra prema njoj, dala sam joj kruh, ona to može, ne znam na koji način, ali ona to prepriča drugim vranama i onda druge vrane znaju da sam ja dobra osoba koja ne maltretiram vrane, nego ih hranim. Jezik životinje je vrlo slojevit i kompleksan. Osim različitih zvukova i govora tijela, životinje komuniciraju i telepatski. Telepatiju je, nažalost, čovjek izgubio zbog uranjanja u materializam. Međutim, u drevnim vremenima su neki narodi ipak uspijevali telepatski razgovarati sa životinjama. Ono, kao životinje imaju intuiciju, oni znaju, jel, ovo, ono. I onda sam imala sam iskustvo, jel, da naši psi, Miro je bio otišao u dućan ili gdje već je svašta obavljati. I sad ono, već je treba se vratiti i on je odjednom na vrata, evo dolazi. Mislim, ja vjerujem, ono, otvaram vrata, oni na lesu, ono, laju, ništa. Niko, ni poštar, ni susjed, niko živi, ono, kaj na duhove, jel, ono. I tako, ono, svakih, ne znam, 10-15 minuta, oni opet. I kad, eto, oni opet, ja ih, ajde, opet, pustim, eto, njega stvarno dolazi.
Ja kažem, znaš šta Miro, on je ću profesionalno školovatelj pasa, kažem, znaš ti bajke o tim kako psi znaju, jel ovo je ovo ono. Evo sad imam iskustvo. Čuće, oni su pet puta letili van kao ti dolaziš, a ono ništa, jel? Kaže, pa vrlo zanimljivo, jel? I evo pa kaže, a daj mi reci kad su ovaj, prvi put odletili van, jel? Kažem, pa prvi put tu negdje u toliko i toliko. Kaže, nemoj me zezat, kaže, taman sam pomislio tada, sad se moram vratiti doma. Sad idem doma i onda je došao neko i otišao sam još ovdje i ovdje ono objaviti. I onda sam opet pomislio, ne, sad svakako idem doma, jel? I onda je opet nešto iskrsnulo i kaže, tako jedno pet puta. Znači, shvatili smo zajedno iz tog iskustva da su oni svaki puta, kad je on odlučio otići doma, ulovili to da on ide doma. Nisu oni skužili da je on samo odlučio otići doma, da ga zapravo nema, ali su ga otišli radosno dočekati. I to je to da smo puno više povezani. I jedno kad se otvoriš u duhu, jel, za tu nadnaravnu stvarnu, i kad se otvoriš za tu istinu da smo svi mi duhovna bića u biti. Kako se to može objasniti, to se može i prirodno objasniti, jer je, fizičari su došli do toga, do otkrića takozvanog principa nelokaliteta, gdje sva stvarnost i sva stvorenja su povezana na jednoj, ajmo reći, dubljoj razini, mi bi to u teologiji rekli duhovnoj, jel? Gdje titra na istom frekvenciji, svi smo na toj razini, u toj dimenziji smo svi povezani u jedno i reflektira se iz toga u stvarnost. Da, dolazi polako kada su u ovim uvjetima, dolazi polako do izražaja njihova prava narav, jel, ovaj, to jest i ajmo reći mogućnosti. Zato oni i utječu jedni na drugo, ovdje živimo svi zajedno razno raznih vrsta. Jel. Pošto smo im toliko stoljeća, tisućljeća, zagorčavali život, mi smo krivi da je zlo krenulo u svijet, da oni toliko pate. Naš grijeh je toliko ogroman. Da, zapovjed ne ubije, zapovjed ne ubi. Šta ćemo s njom, jel? A nigdje nije napisano u Svetom pismu da se odnosi samo na ljude, vrlo jednostavno ne ubi. Može se nadoknaditi tako da se počne boriti za to da to prestane se dalje činiti, da se bori za to da se posvijesti čovječanstvu da prestane to činiti, da je to zlo, jel? Ali kako neko može nadoknaditi, jel, nečiji upropašten život? Kako to čovjek može nadoknaditi? Mi to zlo koje smo napravili ne možemo toj životinji nadoknaditi. Nadoknađuje se ono osobno. Kako nadoknaditi životinjama, kako nadoknaditi životinji u laboratoriju u kojem su šipke stavili u mozak i ono maltretirali u svaki dan, kako to može čovjek nadoknaditi? Životinje nas podsjećaju na različite psihičke mehanizme koje su u nama. Podsjećaju nas na unutarnje vrijednosti, na ono što trebamo u sebi njegovati i razvijati. Podsjećaju nas kako da se povežemo sa prirodom i sa svime što nas okružuje. Podsjećaju nas na vrijednosti koje smo često puta kao ljudi zaboravili.
Životinje imaju svoju ulogu na zemlji i ona je veća od uloge čovjeka. Životinje ne rade štetu prirodi, čovjek radi štetu prirodi. Znači, samim time je uloga životinja veća nego uloga čovjeka. I mislim da čovjek predaje previše značenja svojoj ulozi na zemlji i onda traži opravdanje zašto bi druga živa bića postojala, jer on misli da svi trebaju postojati tu radi njega. Da društvo što se bolje odnosi prema svojim najslabijim članovima društva, bilo ljudskog, bilo općenito članovima i životinjskog i prirodnog društva i prema prirodi, pokazuje svoju razvijenost. Nepoštivanje prirode i ubijanje, zlostavljanje životinja, onemogućavanje da žive svoju prirodu slobodne, također negativno utječe na cijelu evoluciju svijesti na planeti Zemlji. Životinje su jedan od vrlo važnih bića na planeti kako bismo svi zajedno mogli napredovati u duhovnoj evoluciji.